Milice. Milice je napisao Igor Rajki. Ilustrirala ih je Klasija Habjan. Tminice su izdanci mraka koji sudjeluju u stvaranju tame. To je jedan poseban doživljaj kada se tminice uvlače u sve kutke sobe. Veličanstven je doživljaj kada se tminice sa poda i stropa spajaju. Međutim, naišao je jedan problem, a to su elektronički uređaji uključeni do kasa u noć. Oni uništavaju tminice i ne dopuštaju tminicama da se igraju. Jedan dječak se osvijestio i pokrenuo je akciju s kutrenim tminicama do slobode. U predvečer je palio svijeće i njegovao tminice u kutku sobe. Mama mu nije dozvolila se time više baviti zbog opasnosti koje skrivaju šibice, pa je ubrzo i on počeo igrati igrice do kasno u noći kao i druga djeca. Ne smijemo imati upaljene televizore, ne smijemo imati upaljene mobitele i ne smijemo imati upaljena računala do kasno u noć, zato jer to uništava tminice i brani im se sloboda.